Što je Erasmus i kako si doznao za njega? Erasmus je program razmjene studenata i učenika koji organizira Europska unija i koji također financira Europska unija. Cilj tog programa je razmjena ljudi, informacija, upoznavanje druge kulture, učenje stranih jezika, povezivanje Europe u jednu cjelinu i, ja bih rekao kao najvažnije, rušenje stereotipa i predrasuda o drugim ljudima, drugim narodima i drugim zajednicama. Gdje sam prvi put doznao za Erasmus? Iskreno jako kasno. Prvi put sam u Erasmusu čuo na fakultetu kada je jedan od mojih profesora pričao o svojem iskustvu na Erasmusu i to me potaknulo da i sam počnem razmišljati o takvoj razmjeni. Što te motiviralo da sudjeluješ u Erasmusu? Pa što me potaklo na razmjenu? Mnogo me toga potaklo iskreno, ali nekako bih rekao da je najvažnije od svega bilo to da sam htio sam sebi dokazati kako se mogu snaći u stranoj zemlji u kojoj ne govorim jezik kojim se koriste njeni stanovnici, kako sam dovoljno samostalan i kako bih naučio neke vještine koje će mi kasnije u životu koristiti. Tu se radi dakle i o komunikacijskim vještinama, unaprijedio sam svoj engleski jezik koji sam inače završio, a tada sam studirao, jel? I također naučio sam još jedan strani jezik. To bi bilo nemoguće u okolnostima, odnosno u sredini u kojoj sam bio živio, jer španjolski jezik nikada ne bih tako brzo naučio da nisam tamo otišao. Dakle, osim vještina komunikacije na stranom jeziku, također sam napredovao nekim takozvanim soft skills, odnosno mekim vještinama, primjerice odnosi s ljudima, komunikacija s drugim ljudima, pregovaranje, snalaženje i tako dalje. Druga stvar, inače volim izazove i volim izaći iz svoje zone komfora i to je nešto što me također privuklo da odem na Erasmus. Također, kada si na Erasmusu, zbog stipendije koju primaš, radi se o 450 eura mjesečno, a sada navodno i malo više zbog novog ciklusa, možeš putovati više nego što bi mogao u svojoj državi i ne samo više, nego u startu si u točki koja je dalje od onoga na što si navikao, dakle nekih 1000 km recimo primjerice u mojem slučaju, i to mi je omogućilo da posjećujem zemlje koje su u blizini te točke. Primjerice, ako studirate u Španjolskoj, možete lagano otići, ne znam, u Portugal, u Francusku, u Maroko i tako dalje. Dakle, mnogo faktora se kombinira, ali vjerujem da sam naveo ove najvažnije. Koji su uvjeti i mogućnosti odlaska u drugu državu preko Erasmusa? Kad idete na Erasmus, imate mogućnosti birati između sveučilišta diljem Europe. E sad, koja točna sveučilišta možete odabrati, ovisi o tome s kime vaše domaće sveučilište, dakle u mojem slučaju sveučilište Osijeku, ima sklopljene ugovore. Naše sveučilište Osijeku ima sklopljen velik broj ugovora sa brojnim sveučilištima u Europi i stoga sam ja zaista imao široku lepezu izbora. Međutim, ja sam odavno znao da želim ići u Španjolsku, pogotovo zbog jezika, pa sam u Španjolskoj mogao birati između par mjesta. Na koncu sam se odlučio za Kordobu zbog, recimo, niske cijene osnovnih namirnica i stanovanja itd. Dakle, preduvjet je da sveučilište ima sklopljen ugovor. Međutim, čak se i to može zaobići, ukoliko nema sklopljenog ugovora, može se pojedinac, primjerice, javiti nekom sveučilištu vani u Europi i pokušat urgirati da to sveučilište sklopi ugovor sa vašim sveučilištem. Dakle, sve se da riješiti. Erasmus je jako fleksibilan program i jako fleksibilna institucija. Onda, koji su bili uvjeti odlaska? Iskreno, jako, jako lagano je upasti na Erasmus. Ovisi od sveučilišta do sveučilišta, ali primjerice Osijek koje je zaista bilo lagano, morao sam napisati neko motivacijsko pismo, bodovalo se moje znanje stranog jezika, a budući da sam student engleskog jezika, automatski sam dobio maksimalan broj bodova. I ne sjećam se točno koji je bio kriterij, ali u principu znanje stranog jezika i motivacijsko pismo su bili ključni, ali od, ne znam, 30 ljudi koje se prijavilo, njih 25 je prihvaćeno. Sad karikiram brojke, ali čisto da shvatite da ne morate biti neki iznimno uspješni studenti da biste mogli otići na Erasmus. Dakle, to je zaista lagano ostvariti. Jer
u cilju Europske unije i je da što više ljudi ode na Erasmus, dakle nije cilj kočiti te ljude. Kako su reagirali tvoji roditelji i prijatelji kad si im rekao da ideš u drugu državu? Kada su moji prijatelji doznali da ću otići na semestar, dakle na jedno polugodište u školskim terminima, van iz zemlje nisu bili šokirani s obzirom da sam ja i prije jako puno putovao, naravno ne na toliko dugačak period, ali primjerice na tjedan dva po raznim konferencijama i seminarima, i znali su svi da volim putovati, pa onda s toga nikoga to nije previše šokiralo. Što se tiče mojih roditelja, oni su također navikli da stalno negdje putujem, međutim, ovo im je došlo kao nekakav, recimo, blagi šok, i nisu u početku, makar je to moj dojam, bili baš uvereni da ću ja to zaista realizirati, jer misli su možda ja samo o tome pričam, ko zna hoću li se zaista za to odlučiti, međutim kasnije su shvatili da je to ozbiljno. I pa vjerujem da je bilo teško kad sam odlazio, i naravno svakom roditelju je teško kad dijete ode van, međutim još teže je bila činjenica da se ja 5 mjeseci, 5,5 mjeseci nisam vraćao u Hrvatsku, dakle nisam jednom tijekom boravka vani došao doma, čak ni za Božić. Tako da vjerujem da su oni to dosta duboko proživjeli, ali su i sami bili svjesni koliko će mi to u životu pomoći, pa su me stoga u tome i podržali. Kako si se odlučio u koji ćeš grad ići? Zašto baš Kordoba? Više razloga, dakle opet je više faktora. Prvi i osnovni faktor je taj što je Kordoba u Španjolskoj, a od malena sam zaljubljen u španjolski jezik i imao sam veliku želju naučiti ga. Druga stvar, kad sam već suzio izbor na Španjolsku, trebalo vidjeti u kojem gradu mogu proći najbolje financijski. Madrid i Barcelona primjerice su jako skupi, iziskuju mnogo sredstava za život. Dok primjerice Kordoba ima puno niže cijene stanova, niže cijene karte, niže cijene autobusnih karata, također jeftinije su neke osnovne namirnice, i to mi je omogućilo da tamo opstanem unutar budžeta od 450 eura koliko mi je davala Europska unija mjesečno. Druga stvar je ta što je Kordoba iznimno popularna među Erasmus studentima, postoji jako velika Erasmus zajednica. Dakle, bio sam siguran da će imati puno aktivnosti, da ću upoznati mnogo mladih ljudi koji su došli u Kordobu iz raznih dijelova svijeta. I također tamo postoji lokalna Erasmus udruga, odnosno ESN Kordoba, koja pomaže studentima koji dolaze u Kordobu da se snađu, da pronađu stan primjerice, da organizira za njih aktivnosti, dakle umrežava ih i služi im kao podrška. Treća ili četvrta, već sam se malo pogubio u branju, bitna stvar je ta što je Kordoba grad koji veličinom tamo odgovara meni. Ja sam zaljubljenik u neke te osrednje gradove, u smislu osrednje veličine, dakle nešto između 100 i 300 tisuća stanovnika, Kordoba je tamo tu na 300, te također obiluje jako velik broj kulturnih spomenika u Kordobi, čak 4 stvari su zaštićene od strane UNESCO-a, dakle na popisu su svjetske baštine. To je jedan predivan gradić pun malih uličica koje su karakteristične za arapsku arhitekturu, pošto su nekoć tamo Arapi bili na vlasti. Također tamo se nalazi jedan od najljepših spomenika arhitekture u svijetu, slavna meskita, odnosno džamija, stara katedrala. I postoji prelijepi rimski most i mnoge takve druge stvari koje vam čine život ugodnim, jer kako Kordobom hodate svaki dan, svaki put kad pođete njenim ulicama, jednostavno se divite toj ljepoti arhitekture i planu grada, jel tako? Dakle, tamo mi se najbolje bilo iskreno izgubiti, jel, u samome gradu. Izgubiš se uličicama i uživaš dok si u tom jel, običnom šetanju, što je zaista predivno. Tako da ti neki faktori, cijena, Erasmus zajednica, arhitektura grada,
zaboravio sam reći, i prisutnost rijeke, jer ne bih mogao živjeti u gradu koji kraj sebe nema rijeke. Doveli su do toga da upravo izaberem Kordobu. Kakvo je bilo tvoje iskustvo? Moje iskustvo u Kordobi je zaista bilo predivno. Meni je nekad to teško i opisati, jer sam doživio toliko lijepih stvari u tih 5,5 mjeseci da ponekad zvuči nevjerojatno. Prvo i osnovno, upoznao sam brojne ljude koji su mi dan danas prijatelji, primjerice Jan Cimer, koji je bio, to jest još uvijek je Njemac. Susreo sam prijatelje, upoznao sam ljude i stekao prijatelje diljem svijeta, dakle od Južne Koreje do Južne Amerike. Tako da sam se na neki način umrežio i stekao poznanstva koja će mi kasnije u životu uvijek dobro doći, ali ne samo poznanstva iz tog nekog, kako bih se izrazio, utilitarnog smisla, već oni su kvalitetni ljudi i zaista je lijepo s njima provoditi vrijeme. I dan danas se čujem s njima. Druga stvar, grad je, kao što sam već prije bio napomenio, predivan i onda mi je svaki dan bilo tamo divno, iskreno. Znači, kad god budeš, ne znam, malo tužniji zbog nečega, prošetaš se gradom i razvodiš se. I nikad se nisam mogao dovoljno nagledati te ljepote grada. I dan danas imam veliku želju opet otići tamo i samo se prošetati ulicama. Treća stvar, na fakultetu mi je bilo odlično, imao sam super profesore koji su mi bili podrška. S nekima njima, od njih sam bio čak i na razini prijatelja. Neću nikad zaboraviti kad mi je profesor na kraju semestra poslao poruku, e-mail, kako ikad šta budem trebao, da mu se slobodno javim, da mu je bilo drago surađivati sa mnom i tako dalje. S jednim drugim profesorom pak sam isto imao jako dobar prijateljski odnos. Onda jedna od najvažnijih stvari je ta zašto mi je bilo tako lijepo, što sam naučio pričati španjolski jezik. Ja sam tamo došao bez da sam znao složiti dvije rečenice. Znao sam neki osnovni vokabular na jako niskoj razini. I tijekom perioda, ne znam, 4 mjeseca sam progovorio španjolski i to na jako visokim razinama. Tako da mi to i dan danas služi u životu, često ga koristim i zaista sam sretan. Zaista sam sretan što sam stekao taj novi način izražavanja. Dakle, sad kao kad naučite novi jezik, kao da se otvori još jedan svijet. Također, iznimno sam puno putovao. Bio sam brojao nedavno, ali ne mogu se sad sjetiti točne brojke, ali posjetio sam otprilike 10 gradova u Španjolskoj. Bio sam u Portugalu, došao do najzapadnije točke Europe. Putovao Afriku, Maroko, upoznao potpuno drugačiju kulturu. Otvorio sam razne vidike, upoznao razne kulture i ne znam, svaki dan sam nešto novo naučio. Stvar je u tome kad si na Erasmusu da je svaki dan prilika za učenje. Ti odeš u trgovinu, kupiš kruh, ti naučiš 5-6 novih riječi na španjolskom. Budeš u nekom druženju, upoznaš ljude, ne znam, spomenuo sam Južnu Koreju, pa pričaš s njima o kulturi u Južnoj Koreji, izmenite svoja iskustva, ti naučiš od njih, oni nauče od tebe. Dakle, svaki dan nešto novo naučiš, koristiš konstantno engleski jezik pa ti on napreduje. Mnogo je tu benefita za pojedinca kad ode na Erasmus. Jednostavno je to nemoguće ostvariti da si ostao tako na svom sveučilištu u Hrvatskoj, jer nisi okružen takvim prilikama kao što si vani. Naravno, isto se dogodi ljudima kad dođu iz druge zemlje u Hrvatsku, oni također nauče mnogo toga. Dakle, samo ostavljanje u tu neku stranu sredinu ti otvori mnogo, mnogo novih prilika. I zaista nisam imao negativnih iskustava. Onda jako sam zavolio Španjolsku i Španjolce i nekako gledam na Kordobu i na Španjolsku kao na svoj drugi dom. Bi li ponovio to svoje iskustvo? Naravno, definitivno. I nadam se da hoću u budućnosti, jer postoji razmjena i za profesore, tako da ju planiram iskoristiti na kraće periode, ali također se radi o razmjeni. Žao mi je što nisam tijekom studija i ranije otišao na Erasmus, jer imate priliku otići ukupno godinu dana tijekom preddiplomskog i godinu dana tijekom diplomskog studija van, dakle ukupno 2 godine. Sad to može biti 6 plus 6 mjeseci na preddiplomskom
i može biti 6 plus 6 na diplomskom, može ići 2 put po godinu dana. Dakle, jedini je limit to da mora biti maks godinu dana po razini studija. Ja sam dakle bio samo 6 mjeseci i to na jednoj razini studija, da sam išao to forsirati maksimalno, mogao sam još 3 puta otići negdje. To neki ljudi jesu uspjeli ostvariti, ja sam prekasno nažalost na to krenio. Pa mi je zato zaista žao što nisam iskoristio tu priliku, iako sam putovao u sklopu drugih udruga, ali nije to to, Erasmus ipak Erasmus. Tako da, svakako bih preporučio svima, mislim da je to nešto neprocjenjivo. Jedan semestar vani vam znači kao 5 semestara kod kuće. I tu je, pruža nam se, dakle, ta prilika da odemo van. Europska unija smatra Erasmus jednim od svojih najuspješnijih projekata i vrlo će rado i u budućnosti financirati taj projekt, tako da treba iskoristiti tu priliku, upoznati nove ljude, nove kulture, naučiti strani jezik i sve, kao što rekoh, uz minimalan financijski trošak. Dosta jeftinije živjeti u Španjolskoj nego u Hrvatskoj kad uzmeš u obzir kolika ti je stipendija. Tako da, definitivno bih to ponovio i opet ponavljam, preporučujem svima.